Potvrđena optužnica ministru Banožiću. Što se tiče razgovora političkih, mi godinama već vodimo sve političke razgovore u vladi se sastaju koalicije, u vlada, zato što je vlada mjesto gdje se vodi politika i gdje se vodi politički razgovor. Ali vi kao HDZ vodite pregovore, a ne vlada? Vodimo razgovore iz pozicije u kojoj smo sad. Ali vodite svejedno kao predstavnici HDZ-a, ne vlade. Vodimo ih primjerice s predstavnicima nacionalnih manjina koji su i dalje s nama u suradnji. Dobro, ali imate pregovore, imate sastavljanje većine. Da. Dakle, zašto se to ne odvija recimo ovdje gdje smo sada? Pa zato što nam je tamo praktičnije i izgodnije. To je razlog. Da. Dakle, koji ste se Banskim dvorima praktičnije? Ništa se Banskim dvorima nije dogodilo. Pitajte Milanovića gdje on održava sastanke. Sada vas prijavio ne, pitajte Milanovića gdje je održavao sastanke sa svojim jatacima koji su kršili ustav kao i on, a sada se svi prave nevješti. Kad dobijemo odgovor na to pitanje, govorit ću... Prijavio vas je Bog, možete li to komentirati? Ne zanima. Oprostite, potvrđena optužnica... Ajde, jedan po jedan. Zoltan, hoćeš ti malo... Kolegice, kolege. Pomoć kao penal. Ja, da. Jedan po jedan vas. Gospođa Šošić, pa gospođa Štrbac. Izvolite.